33 osobe preminule su od posljedica zaraze virusom korona u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa. Istovremeno registrovano je 623 novozaražene osobe. Radi se o 291 muškoj i 332 ženske osobe, od kojih je 51 mlađe, 368 srednje i 204 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta najviše novozaraženih je iz Banja Luke, 245.